si ljudi, ja sam Johnny, a vi da vas na Johnny me YouTube kanal, gdje ste pre familje moje, što kod vas, kako ste nadam se da ste mi fino da u životu. Šta ima vraćo? <laughs> šta ima sestre moje? Šta imam, familiju moja? Jel grmi, jel gori sve? Danas ljudi da sve grmi, da gori, danas najveći pack opening koji ste ikada u životu vašem vidjeli. Ali ljudi, ja jedno ne mogu da verujem, znači juče bila nedelja, danas je ponedeljak, vi ćete ovaj video gledati utorak. U nedalju su ljudi, svi favoriti, igrali svoje mečeve I, I ljudi, svi favoriti su kiksali Pogotovo moj Liverpool pukao od Brightona Znači oni svaku utakmicu puknu od Brightona Evo, majke mi rođena Znači sljedeći put kad budem Brighton Liverpool Igram milion evra na Brighton Znači ima da se oparim, da postane milijarder 100% je, evo te, znači ne mogu da vjerujem. Pišite mi u komentarima <laughs> za koji klub vi navijate I šta vi mislite ovaj... Mm, šta vi mislite ovako, braćo, za moj kanal? I ja nas, dragi u Fifci Mobile, danas na jači pek koji ste u životu vidjeli. Inače, veliki pozdrav mog brata Pavleta, znači veliki pozdrav Pavle, legenda koji je poslao ovu jako zanimljivu sliku ti znači, pogledajte sliku, lik je lagano, uzeo, ocekao moju veliku glavu i nabio moju, gledajte kako je ocekao moj, moju glavu, nabio moju veliku glavu na Martineza, a Martinez nabio rukavice na, a znate gdje je nabio I... i jako je zanimljiva slika, realno, a znate što ova slika u prevodu znači, možete svi da mi ga... Du... U stvari može FIFA da mi ga duva danas ako ništa ne dobijem, znači Idemo ljudi ovde u National Hero, znači imam ljudi pekova, mali milion da otvaram, ne znam ljudi gde ću se okrenem od pekova Znači pazite ovo šta danas otvaramo, znači danas otvaramo ovaj neki rulet, znači Jel ovde rulet, nije ovde rulet, nije ovde rulet, ovde je ljudi rulet Znači ovde je rulet, danas otvaramo ovdje sve što imamo sa ruleta, znači imam 16.000 pekova, alo 16.000 pekova, tako da a prvo za početak, kad smo već tu, da otvorimo, imam tu neka dva 90 peka, ono ako čisto za početak, znaš, ono da se zagrejemo, znaš. Prvo, a nemam, nemam ovaj 90 pek, nemam, nije ni bitno, imam valjda ovdje, imam ovdje, ja se izvinjam. Evo ga, da otvorim za početak ovaj jedan 90 plus pek, ko zna možda upadne žuržinja, nikad se ne zna, znaš, ono, čisto ono da se malo zagrejemo, potvaramo 16.000 hiljada. Alo, 16.000 poena, da vidimo šta će ovdje izaći, znači, aj, daj mi onako žuržinja, malo da se zagrajamo za početak pack openinga. Finska, nije li ni bitan? <laughs> Finska, totalno si, moj nebitan. Inače, ljudi, ovdje, ovdje, ja mislim da sam ovdje, e, čekaj, nije to ovo, to je ovdje, bra, ja ne znam više ni gde sam, majke mi bile rođene. Ovde, došao sam do 130.000, a večeras ću da dođem do 150, tako da ću imati još jednog ovog igrača da otvorim, znači, jednog sam već otvorio, idem i drugog da otvorim, znači, ludilo vas čeka. A mi sada otvaramo ovih 16.000, ajde odmah da počnemo da se zagremo, ko zna, možda dobijem nešto dobro, razumeš, ali ovde i ne može ništa dobro da se dobije, ovde se neke gluposti, ajde, ajde je, ajde FIFA, daj nešto, škotska, škotska, škot, brate, golman škotske, brate, 97. Gordon. Ja, jako veselo smo počeli. Ja, jako veselo. Fazo, najbolja kartica je Isak i Orban 104, brate. Kakav je ovo event. Koliko je shit event, brate. Nijednu karticu dobru koja ti treba ne možeš da dobiješ. Ove sve 103, 104 kartice, ja njih ljudi ne mogu nikako da prodam. Tako da, ovaj event je ono ubačen čisto radi reda, jer je igrica shit i FIFA je govno te. 98. Može, FIFA je dobra. Dobra je FIFA, bit će FIFA, sve bolja i bolja, samo nek daje da mi, na... samo nek nastavlja da mi daje brutalne igrače. Ajde sad nek, ajde sad nek upadne Isak, brate, Isan, sto... Isak, 103, Isak, neka upadne, odmah ga ubacujem u tim, odmah prodajem drogbu, majke mi, ako sad upadne Isak, nije upo Isak, tako da neću prodati drogbu sigurno. Neki somije koji ovaj lik, znači iz kluba, koji se zove Soumi, znači somija iz, brate, lik se zove Kairinen, znači Kairinena smo dobili, bravo Kairinen, legendo moja. Ja ne znam šta je s ovim serverima u Fifi, ali kao da malo laga, znači gledaj ovo tri dana mi otvara jedan pek. Ne znam, brate, ja ne znam šta se dešava sa ovom Fifom. Ajmo dalje da otvaramo, ali verovatno neću, a naravno da neću ništa dobiti, brate. Ništa pametno neću dobiti iz ovih pekova. Ja sam ja skupljao tih 15.000 <laughs> kako bi se vama otvorio, malo se sprdao, zezao, ali realno, majke mi, ne znam, jedva čekam sad, e, e, sutra, ili mislim preko sutra nam dolazi novi event, tako da nadam se će biti timo event, da će pokidati event, da će biti neke lude brutalne katice, tako da jedva čekam. Tako da vi pišite u komentarima šta vi mislite, ono sad ćemo malo da čilamo lagano, otvaramo pekove, malo pričamo o životu, šta se ovako dešava kod vas, ili ima nešto novo kod vas, jeste mi ovako dobro, ste mi fini. <laughs> <laughs> Jel, pratite, nemam pojma, futbal, tenis, o, juče, tenis, ljudi, znači, je bilo juče? <laughs> juče bila nedelja, više ne znam ni koji je dan, znači, bio se juče na nekoj žurki, znači, ne znam ni gde sam, ni ko sam, ustao da snijam klip, znači, to je ljudi prožetrovanje, znači, za to treba baciti ogroman lajk. Like. Uglavnom, pričamo o Đokoviću sad, znači, dok otvaram malo je pekove, znači, do... <laughs> imam 12.000 još da otvorim. Valjda sve što dobro da dobiti. Juče ljudi Đoković osvojio 22. Grand Slam, 10. na Australian Openu u, u Melbourneu, tako da postao sigurno kralj Australian Opena. <laughs> Sljedeći Ronald, Roland Garros, na Roland Ross će biti jako zanimljivo, pogotovo ako će igrati na dal, i bit će tu i Medvedev, Zverev će se oporaviti, Cicipas je tu, bit će, bit će ljudi opas, Alcaraz, također, mali španac koji je talentovan, ne znam da li vi pratite tenis, ali ja ljudi već posljednjih 10 godina pratim tenis, isključivo ljudi zbog Đokovića, Federera i naravno jednog jedinog nadala zbog velike trojke, tu je naravno bio i Mare i tako dalje, ali ja, gledaj ovo, ništa ne mogu da dobijem, ali ja isključivo, Uuu, znači sad ide za garantovan igrač, ja mislim da sad ide za garantovan igrač, tako da nije ni to realno loše Ajde, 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 ajde ljudi, sad je za garantovan, daj isaka ili nešto, ho, brate, šta je on, norveška left finger, norveška left finger, znači ja ne mogu da verujem, brate tako da, ljudi, ja pratim tenis skoro 10 godina, znači, ću od svoje desete pratim tenis, tako da... <laughs> Dosta toga sam pratio, znači, ali ljudi, realno, znači, kad se povuče, sad, znači, uh, đoković ostali su đoković i Nadal, Federer se povukao, kad se đoković i Nadal povuku, ja tenis više gledati neću, jer ja ljudi nemam šta tu da gledam, znači... Jel to nije to to, znači, ljudi, Rafa, Nadal i Fed, znači, đoković oni ljudi igraju tenis koji nije s ove ovaj planete, a pogotovo Đoković. Đoković je opasan na svim, na svim terenima, znači ima strašnu defanzivnu igru, strašan je u napadu, znači lik je strašan da strašniji ne može biti, znači baš mi je, mislim ja pred 10 godina nisam mogu da zamislim da će ono, da će neko osvojiti 20 Grand Slamova, ne 22 Grand slema, tako da, Jako mi je drago i definitivno je goat. I samo, kako je lepo počeo sezonu, samo ovako da nastavi. Ima 35 godina, igra kao da ima 25. Samo neka ide jako, neka gura. Vidi, dobio sam za bajarina. Ne mogu da vjerujem za bajarin. Pa šta je bre ovo? <laughs> ne znam vi ljudi, šta vi gledate? Ja uglavnom gledam ljudi tenis, snuker, futbal uh, i košarku. NBA, znači NBA toliko pratim, to je strašno. Znači naš Jokić tamo ubija kako igra. Znači ne znam ja, ne znam šta je s njim, znači... Realno, kako igra zaslužuje i treću MVP nagradu, vidjet ćemo šta će se dešavati, ono, 200 hiljada, pa šta će meni 200 hiljada, idemo ovdje 95, aj malo da presečemo s ovim 90 plus pekom, znači malo čisto onako da ga presečemo, možda nešto zanimljivo dobijem, znaš, nikad se ne zna. Pazi ovo, ništa brate, Češka, Češka, A, ja rekao nešto dobro iz Češke, ono neki centralni bek. 90 jedinica, Jemelka, Jemelka se čovjek zove, Jemelka, el op, ne ove prezime, on nije ime, znači Jemelka, je, zamisli dobiješ neko, <laughs> zamisli prezivaš se Jemelka, e. <laughs> ja se zove Nikola i prezivam se Jemelka, Nikola Jemelka, je, oh, strašno, strašno, majke mi, aj daj mi nešto zanimljivo, brate, Na, ništa, e, ništa, otvorio sam Boga, oca i nisam dobio majke mi ništa, znači ja ne mogu, od sami ne mogu da verujem, šta je bre ovo bre, više bre, majko mu bre. I pišite u komentarima šta ste vi od sportova trenirali, brati. Ja trenirao i košarku i ru, sve život moguće što je postajalo, znači da možda se trenira. Ja sam trenirao i to ono, Neki sportove sam i dugo trenirao, a sad iskreno treniram uh, živce. Sad treniram ljudima živce, naš ono, realno zanimljivo je. <laughs> šta je bre ovo, neki kinez, japana, 96-ica, šta ćeš mi sine, moj ti, pa ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu ništa da dobijem, bra ja ne mogu ništa, ljudi, ovo su čisto šta god dobijemo iz ovih pekova, tu ulažemo na kraju u Nestu, tako da, verovatno ću otvoriti jedno 50 pekova za Nestu i zamisli dobijem slučajno Nestu, vidjet ćemo, vidjet ćemo, nema pojma šta će se tu dešavati. Evo, sad ide opet za garantovane, sad, ja mislim da sam ja svakog igrača otvorio, tako da vreme sada dobijemo Isaka, znači, ajmo. Orban, evo ga ljudi Orban, on možda, možda i da se proda, e. Pazon, ostalo bi još dva igrača da otvorim. Pazon, ostalo bi još Isaka i ovog Vuda da otvorim, tako da ajmo Isaka i Vuda da otvorimo. I onda će ovo ostalo da otvorim, a ne, šta ostalo da otvaram, brate, neće više biti igrača, tako da moram sve da otvorim. Moram... Kako sam se ja zeznuo, brate, nisam trebao da ostavim, brate, 16.000 sam ostavio da otvaram, pa ja nisam normalan, brate. Ja mislim da sam ja pijan, ja stvarno nisam normalan, zašto sam ovoliko puno peko ostavio da otvaram? <laughs> strašno, strašno. A realno, znači sad mi ostane još ovaj Wood i ovo, valjda ću dobiti njih dvojicu i vuda i Isa kada kompletiram, da imam te sve igrače. Pa ću vidjeti možda i da li ih prodam ili da ih uložim, nemam pojma, sad ćemo, sećemo da vidimo, ovaj polako je opušteno, realno. Ne znam više šta da kažem, brate. Ne znam ljudi, razbio je Cicipasa, brate, ubio ga, igrao je atomski tenis, razvalio ga, 100.000, a o, brate, nije ništa, šta je, bre, o, brate, mili, brate, mili 100.000 coinsa, a gdje, a gdje Isaki vu. daj mi daj Isaka, brate, ne sad ću do kraja da otvorim, znači svih 10 i onda će mi dati igrača ne, ovaj je tako pokvaran. 86, staćeš mi sine i mobile ti, brate, mili. I ovako nisi za... Dobro, ništa, idemo dalje, ništa, ništa, idemo, idemo dalje! Ništa, dobro. Ja sam se ljudi uvijek smorio, ovo je valjda posljednji pek, fala ono, fala Bogu, ono, znaš, ono kao. Evo, posljednji, posljednji pek, ja mislim da imam, naravno, šta? A, max, 1000, ima, max 1200 igrača, pa gdje ću ja sad s tim svim igračima, ništa Moramo malo da potrošimo na nešto, <laughs> tako da ću vjerojatno ovdje da potrošim te neke e, Nebitne kartice, čisto da smanju malo broj kartica, da uzem malo i coinsa, znaš nije da imam puno coinsa A, Imam malo coinsa, znači nema što tako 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 Tako, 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 ja valjda, valjda... Valjda je ovo sad okej okay, znači, valjda imam sad slobodnog prostora, znači treba još da slobodnih prostora tako da verovatno planiram da otvaram uh, 50 pekova, ne 50, da 50 pekova za nesto, samo da vidim šta se ovdje dešava, imam, uh, pa dobro, imam okej, okay. imam okej, okay, imam dosta igrača ono, <laughs> imam 5, yeah, pet, pet, koliko treba se uložiti, po pet a? vidjet ću, vidjet ću, skupit sigurno, definitivno, pa da otvorimo, opravimo veliki pack opening za Nestu, nema veze ako ga ne dobijem, nije ni bitno, iskreno, jako je nebitno. Ili čisto uzmem Larsona koji mi je zagarantovan, a? Pišite u komentarima šta da uzimam, da li uzimam Larsona koji je zagarantovan ili da cepam onako na Nestu da napravimo kontent. Ili čak možda uzmem Veratija, <laughs> treba 30 igrača za Veratija. Beži bre, Verati, brate, nisi ni za... <clears throat> Ništa pišite u komentarima, brate imam i dalje previše igrača, brate šta je ovo, otkud meni je ovoliko igrača, če če bre, ništa mi se vidimo u sljedećim klipovima, ogroman pozdrav za vas, dragi ljude koji ste pratili gledali ovaj klip, nije bio nešto zanimljiv, dosadan i ja, jadan ono naš, dosadan jadan klip, šta da vam kažem. A moram da se živio neko kontenta, ako me razumete, mislim, ako me ne razumete, ne razumete, šta ja tu sad mogu, mislim, ne mogu ja sad tu ništa, mislim, ako me kapirate, mislim, <laughs> mislim, mislim da ću se ubiti puškom, tako da, i to je to. Vidimo se, ćao!